poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Od sutra ponovno rastu cijene goriva. Vlada fiksirala cijenu plavog dizela, ali ne i ostali goriva. Od sutra dizel znatno skuplji, gužve cijeli dan na benzinskim postajama. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ove vijesti. Prvi parlamentarni samit Međunarodne krimske platforme u Zagrebu danas i sutra okuplja brojne svjetske dužnosnike, stigle 42 delegacije iz 32 države, cilj pronalazak zajedničkog odgovora na rusku aneksiju ukrajinskih teritorija. Predsjednik Hrvatske iz Makarske poručio da ne zna je li pozvan na susrete krimske platforme, kao i je li uopće pozvan. Hrvatska nema nikakvu dužnost. Nema nikakvu pravnu obavezu, moralnu obavezu. Nismo u stanju. Dakle, mlati gloginje nečim drugim. Nas ostavi na miru. Rishi Sunak, novi premijer Velike Britanije. Sunak će biti prva tamnoputa osoba, prva osoba azijskog porijekla i prvi Hindus koji će voditi Britaniju. Informatizacija zdravstva, objedinjeni je karton, uvelo 25 hrvatskih bolnica. S novim tjednom cijene goriva u Hrvatskoj mogle bi dosta porasti. Vlada nije intervenirala u cijene osim za plavi dizel, kojim će ostati cijena kao i do sad, no problem je njegova nestašica. Danas cijeli dan gužve na benzinskim postajama diljem zemlje, a na jednoj i naša reporterka Jelena Bokun. Jelena, vlada velika neizvjesnost. Zna li se što planira vlada u narednim tjednima? Da, Nina, čini se da znamo što vlada kratkoročno planira, ali ne i koji je dugoročni plan, odnosno rješenje, to ćemo tek saznati. Kada govorimo o onome što čeka vozače od ponoći, čini se i skuplji dizel i skuplji benzin. Kada govorimo o dizelu, to je čak 1,14 kune više nego što su cijene, dakle, danas. Kada je riječ o benzinu, ipak nešto manje, dakle 28 lipa bit će skuplje gorivo od ponoći nego što je bilo do danas, dakle proteklih 7 dana. Razlog tome je vlada je odlučila da će prestati s praksom koju je primjenjivala i proteklih tjedana, ali i mjeseci, a to je zamrzavanje cijena. Tako da će se cijene sada prema onome što se već odluči formirati na tjednoj bazi, odnosno svaka dva tjedna. To je ono što se još uvijek mora odlučiti. Tijekom sljedećih 15 dana vlada će donijeti odluku na koji način će se, dakle, točno formirati cijena. U tu formiranu cijenu svakako će ući i marža distributera. Ona će za sad biti 65 lipa i, kako je danas potvrđeno iz Ministarstva gospodarstva, to će biti minimum. Hoće li biti više, to je naravno pitanje koje zanima distributere. Oni se žale proteklih mjeseci kako rade s gubicima, posebno oni mali, žele veće marže i kaže danas državni tajnik iz Ministarstva gospodarstva da distributeri tu vrše pritisak, da ne žele nikakve enormne cijene, enormna povećanja, ali da ipak žele da se to negdje vidi, da nisu oni ti koji snose teret. Hoće li snositi teret i građani, to je pitanje. Mislim da se nalazimo na jednoj benzinskoj postoji ovdje na zapadnom dijelu grada, gdje je otkad smo ovdje došli zapravo čitavo vrijeme se stvara kolona ispred benzinske. Moram reći da su čak vozači poprilično neoprezni, pa stvaraju kolonu na način da je zapravo malo prije gotovo ovdje došlo i do sudara. Dakle, shvatili su da ipak mogu nešto uštedjeti ako će natočiti svoj rezervoar danas, pa su to i napravili. Nitko zapravo ovim rješenjem novim koje je vlada danas izložila, a koji ćemo saznati i službeno, nije zadovoljan. Razgovarali smo danas sa svim stranama, predlažem da pogledamo što su nam rekli. Iako mu cijena od sutra ipak neće rasti, pravi je problem, posebice za poljoprivrednike i ribare, što plavog dizela na tržištu sve više nedostaje. Plavog dizela gotovo nitko više ne drži na benzinskim postajama, izuzev INE, a i tu je gužva velika, drastična, satima se čeka, pa onda nestane, pa se čeka nova cisterna. Bez zamrzavanja cijena, litra dizela i benzina od sutra skuplje. Loše vijesti za vozače. 295. Valjda bum neka ju šparala. I što kažete, jel puno malo? A puno je, kaj ne bi bilo puno. Kaj god je iznad 9 kuna mi je puno. Pa užas. Evo, mi radimo od toga, znači radimo sa autima, trošimo svakodnevno. Ovdje smo čak par puta tjedno, ne bi vjerovali. Užas. S obzirom da imam dva automobila, dva rezervoara, u roku od 20 dana moram. Koliko je to u kunama? U kunama, nekako 1500 kuna.
Vladino novo rješenje znači da će se odrediti ritam, sedmodnevni ili 15-dnevni, po kojem će se formirati cijene. No građani ne moraju brinuti oko divljanja cijena, poručuje ministar gospodarstva preko državnog tajnika. Te cijene goriva će se i dalje kretati u već cijenama koje su viđene. Mislim, nisu te cijene, evo i ove današnje cijene, nisu ovo cijene koje već nisu viđene prije pola godine. Mislim, da ne bi hrvatski građani mislili da će sada te cijene podivljati i ići u nebeske visine. One se teoretski mogu tako dogoditi ako bi svjetska tržišta i ako bi sve otišlo u nebeske visine. Ali za taj crni scenarij opet postoje rješenja, ističe Milatić. U cijenu koja će se u buduće formirati određenim ritmom uključena je i marža distributera. Za sad minimalno 65 lipa. Hoće li biti i više, ministarstvo će odrediti nakon analize. Ali mali distributeri se žale da je to premalo. I dalje smo u gubicima, međutim obećanje je ministra da će on, da će vlada poraditi na regulaciji cijena tako da distributeri ne bi trebali iz svog džepa plaćati, dakle, jeftinije gorivo. I mi se nadamo da će to uskoro i vlada izaći s tim predlogom pa da možemo normalno poslovati i da tržište bude snabdjevano sa dovoljnim količinama goriva. Jer posljednjih se mjeseci bune i prijete zatvaranjem benzinskih postaja zbog, kako kažu, velikih gubitaka. Uzdaju se da će i ministar Filipović pronaći dugoročnije rješenje. A da zamrzavanje cijena to nije, upozoravali su stručnjaci. Bila je toga svjesna i sama vlada. Što se onda može učiniti? Da država preuzme na sebe taj povećanje troškova energenata, odnosno i derivata, s jedne strane u jednom dijelu i u drugom dijelu da najugroženijim ljudima, one koji najviše pogađa zbog male imovine i dohotka, da im se to kompenzira kroz transfere od države. Što se tiče trošarina, i tu vlada ima još prostora za preuzeti dio tereta. Na litru benzina još 37 lipa, na dizel oko 17-18. To nije nešto što je značajno s obzirom na povećanje kojem svjedočimo, ali evo, moramo gledati zapravo na koji način i apsorbirati ovaj šok i pomoći građanima koliko je moguće, ali opet i ne dovesti proizvođače, odnosno distributere u situaciju da dolazi do nekakvih zastoja, prekida opskrbi i tako dalje. Na vladi je sad da odredi hoće li se cijene formirati svaki tjedan ili dva, a uzet će u obzir i vapaje distributera za povećanje marži. Jedno je sigurno, bit će teško pronaći rješenje koje će zadovoljiti sve strane. Jelena Bohun, N1 Zagreb. Dakle, kao što smo čuli, 15 dana sada vlada ima za donijeti to konačno rješenje. Građani svakako nisu zadovoljni, zato su i ovdje, kao što sam rekla, kolone na benzinskoj, ne samo ovdje, nego i diljem grada, zemlje. Građani naravno pokušavaju štedjeti. Tu su s druge strane distributeri koji se bez obzira na trenutačnu situaciju i dalje žale da posluju s gubicima. A čuli smo plavi dizel koji zapravo ostaje po cijeni koja je danas, dakle bit će tako svakako sljedećih 15 dana, postoji nestašica, tako da ne mogu biti zadovoljni niti poljoprivrednici, niti ribari. Hoće li vlada donijeti konačno rješenje koje bi ipak moglo ublažiti postojeću situaciju koja neće biti toliki udar za građane i poduzetnike, vidjet ćemo za 15 dana. Jelena, hvala ti o cijenama goriva. Izvijestila je Jelena Bokun. Zagreb je danas i sutra središte diplomacije. Cilj sudionika Krimskog samita je pronalazak zajedničkog odgovora na rusku aneksiju ukrajinskih teritorija. Hrvatske domaćini zbog iskustva s reintegracijskim procesima. Podsjetimo, Krimskoj platformu pokrenuo ukrajinski predsjednik Zelenski u ljeto prošle godine prije početka ruske agresije s ciljem da razbije mit o tome da Krim pripada Rusiji i okupi zemlje koje se zalažu da se taj poluotok koji je Rusija okupirala i anektirala još 2014. godine reintegrira u Ukrajinu. Jutro zadnje ušminkavanje. Uzvanici su stigli, sve spremno za summit Krimske platforme u Zagrebu. Ovo je moj prvi posjet Hrvatskoj kao predsjednice zastupničkog doma kongresa, ali nije moj prvi dolazak u Hrvatsku. 90. godina bila sam u Hrvatskoj kao istaknuti demokrat. Tada sam svjedočila velikoj hrabrosti hrvatskog naroda u agresiji susjedne države. Zahvalni smo što Hrvatska sad koristi to iskustvo i pomaže Ukrajini. Predsjednik Hrvatskog sabora uzvratio je riječima što povezuje Hrvatsku, SAD i Ukrajinu. Te vrijednosti su nas i danas povezale, tu mislim na slobodu, mir, demokraciju, zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda. A zašto je Ukrajina odabrala baš Hrvatsku za prvi parlamentarni summit Krimske platforme koji je započeo konferencijom mreže eksperata?
Hrvatska ima svoj model reintegracije i obnove države nakon vašeg rata. Naravno, razumijemo da moramo koristiti vaše iskustvo za reintegracijske procese našeg teritorija, jer u Ukrajini imamo rat velikih razmjera. Ukrajinci pronalaze i povijesnu poveznicu s Hrvatskom. Hrvatska je simbolički i povijesno pravo mjesto i vi razumijete naše iskustvo kao nitko drugi. Jedan od panelista bio je i Peter Galbraith. Objasnio je zašto SAD za vrijeme srpske agresije nije pomogla Hrvatskoj, kao što danas pomaže Ukrajini u ruskoj agresiji. Nije bilo mogućnosti da se Jugoslavija ne raspadne. Ona se raspala u lipnju 1991. Ona se raspala, ali postojala je mogućnost da se zaustavi rat u Hrvatskoj. Pogotovo s obzirom na snagu SAD-a u to vrijeme. Tu snagu nismo iskoristili i to je jako tužno. Rezultati toga bili su tragični. Hrvatska ni nema geopolitički značaj Ukrajine, dodao je. Jugoslavija i Hrvatska geopolitički nisu ni približno važne kao Rusija i Ukrajina. Drugo, Hrvatska je vodila rat za nezavisnost, za izlazak Hrvatske, Slovenije i BiH iz Jugoslavije. U Ukrajini riječ je o ruskoj invaziji na zemlju koja je nezavisna i međunarodno priznata 31 godinu. To je najizravnija prijetnja svjetskom poretku nakon Drugog svjetskog rata. Model mirne reintegracije Podunavlja, hrvatski izvozni proizvod koji je Ukrajini već ponuđen. Sve ono što se može primijeniti iz reintegracije, već smo i razmjenjivali takva iskustva i bili smo tamo prije 2-3 godine. Isto tako smo im govorili sve o fazama reintegracije koje smo mi radili. Iza svakog rata i ovaj rat će jednog dana završiti. I opet će se morati ići na jedan miran, dogovorni način rješavati stvari. Sami 42 delegacije iz 32 zemlje nastavlja se sutra. Iva Puljić, Ego, N1 Zagreb. Uskoro će naša reporterka Mila Moralić imati goste na ovu temu, no prije toga idemo zajedno čuti što kaže Ruslan Stefančuk, predsjednik Vrhovne Rade Ukrajine, koji se samo prije nekoliko minuta obratio novinarima nakon sastanka s premijerom. Zadovoljstvo mi je pozdraviti predsjednika Vrhovne Rade, Ruslana Stefančuka, koji je naravno u Zagrebu ovih dana i u Hrvatskoj prigodom održavanja prvog parlamentarnog samita Krimske platforme. Upravo smo održali sastanak na kojem smo evocirali i našu dosadašnju suradnju. Ja sam se susreo sa predsjednikom Vrhovne Rade u ovoj godini čak dva puta kada sam boravio u Kijevu i u svibnju i u prosincu prošle godine. Zajednički smo kazali kako je održavanje ovog samita vrlo konkretna, jasna politička poruka podrške Hrvatske teritorijalnoj cjelovitosti Ukrajine, uključivši sva okupirana područja pa i Krim. Na taj način Hrvatska još jednom izražava svoju privrženost poštivanju međunarodnog prava i temeljnim načelima međunarodnih odnosa, iskazujući solidarnost s Ukrajinom i osuđujući rusku agresiju na Ukrajinu. Mi smo u kontekstu naših odnosa govorili i o povijesnom prijateljstvu dvaju naroda, činjenici da su Ukrajina i Hrvatska od samog početka naše samostalnosti i međunarodnog priznanja prije 30 godina iskazivale i međusobnu potporu u različitim međunarodnim forumima i razvijali bilateralne susrete. Hrvatska je... Može. Dobar dan, dobri den, маю задоволення вітати у Хорватії і у Загребі пана голову Верховної Ради Руслана Стефанчука. Звісно, ця зустріч є з нагоди проведення саміту Кримської платформи. На сьогоднішній нашій зустрічі ми проговорили про співпрацю впродовж останнього року із паном головою. Ми зустрічалися два рази, один раз у травні, один раз у грудні минулого року. Що торкається саміту, який проходить цими днями у Загребі, слід сказати, що це чудова нагода і ще раз висловити підтримку і наголосити на тому, що Хорватія підтримує територіальну цілісність України у визнаних її кордонах разом із Донбасом і із Кримом.
а також, що ми поважаємо міжнародне право і в контексті цього слід наголосити, що ми маємо давні добрі історично склалися наші дружні стосунки, і Україна і Хорватія завжди виказували підтримку одна одній. Мені є було велике задовольство обратити се Верховної Ради прошлого тижня upravo ovdje iz ove sobe i bila je to prigoda da još jednom ponovimo vrlo jasna i čvrsta stajališta hrvatske vlade kada je riječ o podršci Ukrajini. Brojne zastupnike poznam i osobno, što iz bilateralnih odnosa sa Ukrajinom, što iz ranijeg angažmana u Europskom parlamentu kao šefa delegacije Europskog parlamenta za odnose sa Vrhovnom Radom. Sve je to jedan mozaik kvalitetnih odnosa i punog razumijevanja situacije u Ukrajini i iskazivanja solidarnosti. Očekujem, prostite. Для мене є великим задоволенням, для мене було великим задоволенням звернутися до Верховної Ради минулого тижня. Саме із цього залу я звертався і мав нагоду ще раз повторити про підтримку уряду Україні. Багатьох депутатів я знаю особисто, бо з ними спілкувався і коли був у Європейському парламенті. І слід сказати, що всі ці події – це мозаїка якісних стосунків між нашими країнами. І сигурен сам, да че і вечерашній сусрет, де че бути всі судіоніці сутрашнього састанка і сам сутрашній саміт бути і текако корисні за еманципірання ове теми на міжнародній разіні. І з того се веселим суділованню uz predsjednika Vrhovne Rade. Sutra će se na Krimskoj platformi obratiti u video vezi predsjednik Zelenski, što mislim da će upotpuniti ključne političke poruke ovog velikog skupa u Hrvatskoj. Zahvaljujem i predsjedniku Hrvatskog sabora Gordanu Jandrokoviću na angažmanu i na gostoprimstvu koje pruža svojim kolegama koji su ova dva dana u Hrvatskoj. Вечірня зустріч буде використана для продовження нашого спілкування, а разом усі наші зустрічі будуть корисними для розвитку усіх тем, розпочатих тем. Я радію співпраці і особливо мені приємно, що завтра, коли відкриється засідання саміту, із промовою до учасників звернеться президент України пан Зеленський. Таким чином будуть доповнені важливі політичні меседжі. Дякую дуже. Дорогий пане прем'єр-міністр, дорогий Андрій, якщо я можу так звертатися, я хочу насамперед подякувати від імені української делегації, від імені українського народу за ту високу підтримку, яку отримала ідея провести перший парламентський саміт Кримської платформи саме тут, у Хорватії, в чудовому місті Загребі. Добер дан, поштована господо, добер дан, драгі Андрію, ако се смієм тако обратіті, ако допустите, хтів біх захвалити у іме парламента, у іме цілог українськог народа за подержку, кою пружати нам. Справа в тому, що саміт, який ми будемо мати завтра, це унікальна подія, аналогів якої не було у світі. Коли в одному місці збираються парламентарі більше 50 делегацій, задля того, щоб обговорити питання нової світової безпеки на прикладі конкретного місця, яке називається Крим. Ovaj samit je poseban događaj u kojem će sudjelovati predstavnici 50 parlamentarnih delegacija i raspravljat će se o pitanja koje su od velike važnosti za pitanje svjetske sigurnosti. І ви бачите, який великий інтерес сьогодні у світі, тому що у світі сьогодні об'єднуються демократії,
У світі сьогодні об'єднуються народи, у світі сьогодні об'єднуються парламентарі для того, щоб повернути на порядок денний світовий порядок, повернути міжнародне право, повернути принципи і цінності, за які сьогодні український народ платить найвищу ціну – ціну життів своїх дочок і синів. Ми зараз бачимо великий інтерес у світу, у уєднанню, у боротьбі за демократичні цінності, за повороток і успоставлення міжнародного права і цінності, за які українці зараз борються і гинуть. Я також хочу принагідно подякувати моєму колезі Гордону Яндруковичу, який також безпосередньо взяв організаційний напрямок щодо здійснення цього першого парламентського саміту. Також желаємо захвалити господину Гордону Яндруковичу, який є приузо великі дії організації ового саміту. Я от хочу подякувати ще раз за те прекрасне звернення, яке ви зробили в парламенті України, і за ті важливі слова, які ви надіслали чим самим, фактично почали відкривати саміт цієї платформи ще онлайн. Також хотів би вам все захвалити на вашим предивному говору, який сте одержали за Верховну Раду і за те важне речі, яким сте де-факто започали саміт Кримська платформа. Дозвольте мені тепер з мого боку зробити вам невеличкий такий запрошення на цей парламентський саміт. Це офіційний знак, який, я сподіваюся, завтра надягнете і виступите на саміті цієї Кримської платформи. Допустите, да вам уручі мовий знак та позив за сутрашній саміт. І надамся, да чите дочі ставити на ревер. Також я дуже хочу подякувати усьому хорватському народу за ту підтримку, яку ми відчуваємо впродовж всього цього періоду. Тому що дуже багато хорватів прихистили в себе українців, розділили з ними хліб, розділили з ними свій дах і розділили з ними свою душу. Також хотів би захвалити цілому хорватському народу за підтримку, якою є пружив українцями, з якими є поділою круг, кров і свою душу. Для нас дуже цінна ця підтримка, і цю підтримку ми не забудемо ніколи. І ця підтримка потрібна нам буде ще на майбутнє, у відбудові України, у наведенні нових гарних, нового гарного рівня відносин між нашими країнами, а також до повної перемоги, до якої ми всі націлені. Ова підтримка чи нам бути важна і далі, і коли чимо поновно ізграджувати Україну на своїм плановим в будучності. Тому дякую, дорогий Андрею, дякую усьому хорватському народу і слава Україні, слава Хорватії. Зато захвалюємо свіма, захвалюємо вам, господине Андрею. Слава Україні, слава Хорватської. Хвала лєпо. Evo, čuli ste, bila je to tiskovna konferencija koja je završila prije samo nekih par minuta. Mi idemo uživo opet u Banske dvore gdje je Katarina Brečić koja cijeli dan prati sve događaje. Katarina, ovakvi razgovori su nekako uvijek prilika za brojne razgovore, dogovore, ovog puta o usklađivanju pomoći Ukrajini. Kakva su u biti očekivanja od ovog samita? Očekuje se da će se dati jednoglasna podrška o teritorijalnoj cjelovitosti Ukrajine. Podsjetimo da je ta Krimska platforma osnovana još u kolovozu 2021. Ideja je bila da se ostvari cilj o vraćanju Krima unutar ukrajinskog teritorija, Krima koji je anektiran još 2014. A u međuvremenu, otkako je krenuo rat u Ukrajini, još 4 regije pale su u ruske ruke, tako da se očekuje da će zaključak samita Krimske platforme biti vraćanje svih okupiranih dijelova Ukrajine u njezinu teritorijalnu cjelovitost. To je ono što i čitavog dana poručuju dužnosnici koji su imali niz bilateralnih susreta i sa predsjednikom Sabora Jandrokovićem, isto tako i sa hrvatskim premijerom Andrejom Plenkovićem. Čuli ste ga prije nekoliko trenutaka sa predsjednikom ukrajinskog parlamenta Štefančukom. Naime, Štefančuk i Gordan Jandroković su zapravo domaćini te sutrašnje krimske platforme, a slične poruke, podrške mogli ste čuti i nakon razgovora sa američkom predsjednicom, američkom
američkog zastupničkog doma Nancy Pelosi. S njom se razgovaralo, treba reći, i o snažnoj podršci Ukrajine, ali isto tako odnosima Hrvatske i SAD, o tome kako su nedavno ukinute vize za hrvatske državljane za SAD, kako uskoro treba konačno potpisati dokument o ukidanju dvostrukog oporezivanja, ali isto tako zanimljivo je bilo čuti kada je Nancy Pelosi danas dva put naglasila da je ovo nije prvi posjet Hrvatskoj, da je ovdje bila u 90-ima u vrijeme domovinskog rata i da vjeruje da hrvatsko iskustvo može pomoći i Ukrajini da predvladaju traume i da razminiraju svoju zemlju. Tako da predlažem da poslušamo što su rekli nakon sastanka premijer Plenković i predsjednica zastupničkog doma Američkog kongresa Pelosi. Naš današnji susret obilježile su dvije ključne teme. Prva je daljnja suradnja između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske u potpori Ukrajine, bilo da je riječ o političkim inicijativama, aktivnostima u okviru međunarodnih foruma i organizacija, pa do konkretne pomoći koja se odnosi i na ekonomsku situaciju, financijsku situaciju, humanitarnu pomoć, dakle nastavkom podrške onim Ukrajincima koji su potražili utočište primjerice ovdje u Hrvatskoj, kao i pomoći vojnog karaktera koju Hrvatska, kao što hrvatska javnost dobro zna, pruža Ukrajini posljednjih mjeseci, budući da je Ukrajina žrtva ruske agresije, žrtva Putinovog režima. Istodobno, Hrvatska i SAD su uvjereni da smo u ovoj situaciji na pravoj strani i prava i morala i zbog toga ćemo nastaviti ovu suradnju davanja podršci nama prijateljskoj Ukrajini. Kada je predsjednik Hrvatskog parlamenta u Berlinu nas pozvao da dođemo u Hrvatsku, mi smo s potpunim povjerenjem prihvatili taj poziv, zato što vi ste narod koji se bori za demokraciju, ne samo za slobodu i demokraciju u Ukrajini, nego za demokraciju u čitavom svijetu. Vi ste pružili Ukrajini pomoć u smislu prihvata izbjeglica, pružili ste im moralnu podršku i to pod vašim vodstvom, gospodine predsjedniče vlade. Kao što je predsjednik vlade rekao, mi smo razgovarali o zajedničkim temama koje se tiču Ukrajine i o našoj suradnji i kako možemo u budućnosti surađivati u okviru Krimske platforme, a ovo je prvi parlamentarni summit te platforme u Zagrebu i veliko mi je zadovoljstvo što sam ovdje. Katarina, predsjednik države, je sukreator vanjske politike, no ni u ovom slučaju nema slaganja s Banskim dvorima. On je iz Makarske poručio da Hrvatska mora brinuti svoju brigu. On je iz Makarske poslao ponovno niz nevjerojatnih poruka poput toga da Rusija i SAD vode posrednički rat na grbači Ukrajine. Potom je odgovorio na pitanje kako komentira da nije pozvan na tu Krimsku platformu, jer u HDZ-u kažu da nije pozvan jer je to međuparlamentarna platforma, no realno gledajući sigurno ga nisu htjeli tamo pozvati zbog svih njegovih ranih poruka. Pa je na to rekao da on tamo ne bi ni išao, da nije on pozer, a možda je najnevjerojatnija bila poruka koju je poslao Nancy Pelosi, predsjednici zastupničkog doma kongresa, jer novinari su ga pitali, ako već ne ide na Krimsku platformu, zašto nema bilateralni susret sa Nancy Pelosi, pa je on poručio da ona nije njegova razina, isto tako da će za dva tjedna kada se održavaju izbori za kongres u SAD-u, da će ona izgubiti svoju funkciju i da pače poručio joj je da je bezvrijedna. No najbolje da pogledate sve ono što je još obilježilo ovu Krimsku platformu osim samih tema podrške Ukrajini. Stigla je prvo u Sabor. A onda je predsjednica zastupničkog doma kongresa Nancy Pelosi ruku pružila i premijeru. Namjeravala je dom Pantovčaka, ali su se Amerikanci, kaže predsjednik, javili prekasno. Već je obećao proslaviti dan Makarske. To mu je, dodaje, važniji od žene koja obnaša treću najvažniju funkciju u SAD-u trenutno. Amerikanci su tražili sastanak, ja danas ne mogu i to je to.
Ali gospođa Pelosi nije izvršna vlast, dakle, to su kurtoazni sastanci, drugo, ona za dva tjedna i tak više neće biti to što je sada, tako da stvarno tu ne vidim. To u Americi kažu nothing burger. Dakle, ne hamburger ili big burger, fat burger, nego nothing, dakle ništa. Predsjednik ne bi trebao govoriti baš sve što mu padne na pamet i trebao je naći vremena za Nancy Pelosi, smatra bivši diplomat Kovačević. Sama činjenica da je došla u Hrvatsku nekako potvrđuje važnost Hrvatske. Do toga bi trebalo biti stalo predsjedniku Republike. Istovremeno Zoran Milanović nije dobio pozivnicu na samitu Međunarodne krimske platforme, format osnovan na inicijativu predsjednika Zelenskog. Ne znam jesam li pozvan. Ne znam uopće točno što je to. I treće, vidim jako puno cinizma i nepoštenja u odnosu prema sirotom ukrajinskom narodu i općenito prema tom ratu, tako da ne želim biti još jedan od pozera koji će tome doprinositi. Prvi ovo međunarodni parlamentarni samit u sklopu platforme. Stiglo je 40 delegacija, a ukrajinski parlamentarci kažu nisu oni tražili da se Milanovića ne zove, iako je Ukrajina već ranije znala reagirati na njegove izjave. To je dijalog između parlamenta i čelnika parlamenta i to je možda jedan od razloga zašto predsjednik nije pozvan. Being here, I would like to make it very clear for myself as a parliamentarian, because you know, we had instances when one statement can downplay the whole country's support. We should not let this happen. Na samoj konferenciji utorak ipak sudjelovaće i predsjednik vlade, koji je imao tijekom dana i cijeli niz bilaterala, a stiže i na službenu večeru. Jesu li Milanovićeve proruske izjave, kako kažu HDZ-u, krive za njegovo nepozivanje? On je dao ove izjave i nije prvi put da se stvara jedna polemika. Sjetite se kako je bilo kada je bilo pitanje ulaska Švedske i Finske u NATO. Isto tako puno polemika, pa i ovdje u Saboru. Na kraju Sabor je velikom većinom ratificirao. Znači sam je kriv što nije pozvan. I na kraju je sam predsjednik Milanović na samitu u Madridu digao ruku za proširenje NATO. Neki oporbenjaci smatraju da je Sabor trebao pozvati Milanovića makar i na večeru, ako su s druge strane zvali i Srbiju koja je odbila doći, ali kažu HDZ je trebao i njih zvati. Mogli su pozvati bar predsjednike klubova svih stranaka, uključujući i oporbu. Tako da to nekakvim mini skandalom smatram u svemu. No, u uredu Gordana Jandrokovića tvrde da to nije točno. Pozivnice su poslane za bilateralne sastanke i večeru. Iz ureda predsjednika Hrvatskog sabora demantiramo netočne navode pojedinih oporbenih zastupnika o tome kako nitko iz oporbe nije pozvan da sudjeluje na prvom parlamentarnom samitu Međunarodne krimske platforme. Ukupno je pozvano 11 zastupnica i zastupnika iz redova opozicije i to na svečanu večeru. Što se same krimske platforme tiče, format je to 1+2, pa je šef sabora mogao dovesti samo dvoje. Pozvao je zato potpredsjednika Željka Reinera i predsjednika odbora za vanjske poslove Garija Cappellija. Čisto za usporedbu, na primjer, predsjednik ukrajinskog parlamenta je poveo potpredsjednicu koja je iz reda opozicije. Dakle, uvijek je bila dobra praksa da se u ovakvim formatima ipak i opozicija involvira. Tako ovu parlamentarnu konferenciju prate uobičajene domaće trzavice i velike mjere sigurnosti na ulicama. Vanja Kranic, N1, Zagreb. A te mjere sigurnosti Zagrepčani su svakako mogli osjetiti tijekom poslijepodneva, osjetit će ih i večeras i tijekom sutrašnjeg dana, jer se zaustavlja promet radi prolaska štićenih kolona. Večeras se održava svečana večera u Vestinu svih sudionika krimske platforme, tako da očekuju se tamo blokade prometa dok sutra oko nacionalne i sveučilišne knjižnice. Najdulje se zapravo promet blokira kada prolazi predsjednica zastupničkog doma Kongresa, tada se u kolonama čeka i više od 15 minuta. Ima određenog nezadovoljstva, ali i to će proći. Tako je, mi sutra nastavljamo svakako pratiti sve ove sastanke. Katarina, hvala ti. Bila je ovo Katarina Brečić. A na samitu u Zagrebu sudjeluju predstavnici EU parlamenta, koji od prvog dana invazije na Ukrajinu bio središte mjesto i deklaracija i inicijativa za pomoć toj zemlji. S prvim potpredsjednikom te institucije, Otmarom Karasom, razgovarala je naša Mila Moralić prije samo par minuta. Mila, što bi možda izdvojila kao najsnažniju poruku?
Pa apsolutno da uz sve zajedničke ovlasti koje Europska unija ima treba staviti novu točku na popis, a to je Europska energetska unija, za koju kažu u Europskoj uniji da zapravo se i svodi sada vanjska politika, zajednička vanjska politika Europske unije, to je osiguravanje energetske stabilnosti. Unutar institucija tu postoji dovoljno jako suglasje što se tiče ostalih, što se tiče država članica. Tu naravno nema uvijek jednakih tonova, postoje i određena iskakanja, međutim kako ističu ide to nekim svojim tokom. Predlažem da poslušamo što nam je rekao prvi potpredsjednik Europskog parlamenta Otmar Karas. Much for taking the time to do this interview. Thank you for the possibility. For the beginning, tell me, what is the importance of this summit? Za početak, koja je važnost ovog samita? This summit is a very important signal. Ovaj summit je vrlo važan signal građanima. The chambers of the citizens. Da parlamenti, predstavništva građana. Come together članice Krimske platforme se okupljaju i pokazuju Rusiji i građanima svijeta da smo ujedinjeni, da smo spremni braniti mir, demokraciju, parlamentarizam, suverenost i teritorijalnu cjelovitost. Mi imamo zajedničke vrijednosti i shvaćanje oko toga kako učiniti svijet bolji. Mi smo na strani građana u njihovoj borbi za slobodu, mir i demokraciju. Europski parlament je referentna točka od početka krize u Ukrajini, nekoliko dana nakon početka invazije. Sazvan je Europski parlament i pokrenute su brojne inicijative za pomoć Ukrajincima. Kada govorimo o ujedinjenju, odnosno jedinstvu, vidite li jedinstvo i solidarnost u drugim granama Europske unije? Da, ali nema automatizma. Moramo se konstantno boriti za svoje zajedničke ciljeve, za multilateralno pravo, za bolje shvaćanje i razumijevanje, za prihvaćanje i provođenje naših vrijednosti. Mi smo odgovorni za to. I to je pitanje naše moći u svijetu. Moramo provoditi sve svoje vrijednosti i zakone. Moramo se boriti za njih. To činimo novim mehanizmom unutar Europske unije, a to moramo učiniti i izvan Europske unije. Moramo sankcionirati Rusiju, moramo podupirati Ukrajince, ali ne samo Ukrajince, sve narode koji se bore za demokraciju, slobodu i ljudska prava. Mi to radimo u Bjelorusiji, u Gruziji, u Moldaviji i drugim zemljama u svijetu, ali moramo i prihvatiti to da nismo najbolji. Moramo također ostvariti svoje zajedničke ciljeve unutar Europske unije. Jedinstvo Europske unije koje se temelji na našim vrijednostima, to je najvažniji odgovor agresorima poput Putina. Vidjeli smo od početka rata da su se Putinove taktike i prioriteti promijenili u ovom razdoblju. Mislite li da će se energetska kriza u Europi pogoršati, da li će igrati na tu kartu i da će sve svoje uloge staviti na to ove zime u Europi? Energija je Putinov instrument kojim on plaća rat. A energija je i Putinov ratni instrument. To je nešto novo i to je neprihvatljivo. Učinili smo mnogo toga posljednjih mjeseci, smanjili smo
svoju ovisnost o ruskim energentima sa više od 40% na 7,5%. Napunili smo svoje spremnike na više od 90%. We are now quicker to change from fossil energy. Sada brže obavljamo ovu tranziciju sa fosilnih goriva na obnovljive izvore i smanjili smo potrošnju energije, ali to nije dovoljno. To nikako nije dovoljno. Moramo učiniti korak dalje i krenuti dalje u tom smjeru. Nitko ne zna što Putin čini. Možemo samo učiniti ono što mislimo da moramo. A ovaj proces neće završiti ove zime ni nakon ove zime. Nismo dovoljno spremni, ali mislim da smo dovoljno spremni za 3, 4, 5 mjeseci unutar Europske unije, ali moramo učiniti više. Trebamo Europsku energetsku uniju, energetsku infrastrukturu, interne resurse i sposobnosti da ostvarimo veću razinu solidarnosti među državama članicama. Stoga kao sljedeći korak integracije moramo stvoriti ne samo zajedničku vanjsku sigurnosti i obrambenu politiku, nego trebamo i energetsku uniju, energetsku politiku na europskoj razini. Mi smo sada na početku, iako smo počeli prekasno, ali mislim da smo brži nego u prošlosti. Hvala vam na ovom razgovoru. Imam još jednu rečenicu za vas. Za vas i vaše gledatelje, koja je vrlo važna. U ovom trenu svi govorimo o Ukrajincima. Oni se bore za naše zajedničke vrijednosti. Ali jasno ću poslati poruku državama Zapadnog Balkana, državama bivše Jugoslavije, ove regije u kojoj se nalazimo. Sve ove nacije imaju mogućnost postati članicama Europske unije. Naša su vrata otvorena. Trebamo zajednički okvir i plan o tome kako ujediniti Europu, a Europska unija je instrument kojim se može ujediniti Europa. Ali imamo zajedničke vrijednosti i pravila i moramo ispuniti te vrijednosti, ta pravila demokracije, mira, suverenosti. To je jedan od tih pravila, ali mi smo otvoreni i želimo vam dobrodošlicu u Europu. Hvala vam najljepša. Evo, čuli smo prvog potpredsjednika Europskog parlamenta Otmara Karasa. Ovdje u Vestinu već su praktički pristigle sve delegacije, odvijaju se ti bilateralni sastanci. Stigla je ovdje malo prije i predsjednica Zastupničkog doma Kongresa Nancy Pelosi. Svečana večera počinje u 8 sati. Mi ćemo se naravno i dalje javljati odavde i za naše iduće emisije, a pratimo i sutra cijeli dan i sve najvažnije stvari Krimske platforme u Zagrebu. Mila, hvala ti. Mila Moralić javila se iz Vestine. Ostanite i dalje s nama u nastavku dnevnika o novom britanskom premijeru. Rishi Sunak, novi premijer Velike Britanije. Sunak će biti prva tamnoputa osoba, prva osoba azijskog porijekla i prvi Hindus koji će voditi Britaniju. Rat u Ukrajini ima dalekosežne posljedice. Kijev je optužio Rusiju da blokira izvoz žita. Rusi pak optužuju Ukrajinu za izradu takozvane prljave bombe. Ukrajinske vojne obavještajne službe ne očekuju da će se ruske trupe povući iz okupiranog grada Hersona na jugu Ukrajine. Rat se nastavlja. Rat u Ukrajini se nastavlja, s njim i humanitarna kriza u Bakhmutu. Policija dijeli hranu i potrepštine starijim stanovnicima opkoljenog grada koji se nalazi blizu prve linije fronta u regiji Donjeck. Policijski Bakhmuta prodlužuju dokumentovati zločine, zbrojne agresije. Pod ворожим вогнем місто перебуває майже щодня. Є райони, які потерпають дуже сильно від потужних ударів артилерії, авіаударів.
На жаль, серед цивільних мешканців є травмовані і є загиблі люди. Українські воєнні обовіштайні служби не очікують, що се руські трупи повучі з окупіраного града Херсона на югу України. Рат у Україні односи людські жертви і м'яння глобальну економію. Ціни енергената расту, ту є і застой у ізвозу жита. Києв є обтужує Русію, де блокіра договори о ізвозу жита. Я підчеркнув, що основними получателями українського зерна в рамках так називаємої пакетної зділки, підписаної 22 июля в Стамбулі, являються страны, которые не относятся к числу беднейших. На беднейшие страны приходится лишь малая доля украинского зерна, которое выходит из портов в Черном море. Более половины украинского зерна идет в страны Евросоюза, об этом есть статистика ООН. Плюште и другие обтужбе. Украина е позвала стручняке Международной агенции за атомскую энергию да испитају објекте у тој земљи због руских тврдњи да украинска страна развија бомбу с радиоактивним садржајем. В результате проведения провокации с применением грязной бомбы Украина рассчитывает запугать местное население, увеличить поток беженцев і виставити Російську Федерацію як єдиного терориста. Хрватська пружа підтримку Україні. Загреб є данас і сутра средиште дипломації. У Національної свеучилищної книжниці одржава се перший парламентарний саміт Міжнародної Кримської платформи. I think the way in which this is likely to end is with Putin being gone. You know, there's nothing that is worse for a strong man. And you know, Putin is the quintessential strong man, even going around bare-chested. There's nothing worse for a strong man than to launch a war and lose it. Milosevic launched the war, lost. How did he end his life? On trial for war crimes in prison. So, you know, this is, I think, the fate. Rat ne jenjava. Na bojišnici ukrajinske snage ne očekuju povlačenje Rusa, stoga su sve oči uprte u obranu gradova od Putinovih vojnika. Lucija Ptičar, N1. Velika Britanija dobila novog premijera, bivši ministar financija Rishi Sunak postaće novi britanski premijer poslije Liz Truss, nakon što se bivši premijer Boris Johnson povukao iz utrke za novog čelnika konzervativne stranke. Konzervativna stranka ponovno postavlja premijera koji nije stranku vodio do pobjede na izborima. Rishi Sunak bivši je ministar financija koji će biti imenovan nakon kraha Liz Truss, koja je pak imenovana nakon potopa Borisa Johnsona. Tri premijera u dva mjeseca. Nijedan Sunakov takmac nije skupio ni blizu minimalnih 100 zastupničkih glasova za kandidaturu. I can confirm that we have received one... Potvrđujem da smo primili jednu validnu nominaciju. Tako da je Rishi Sunak izabran za lidera konzervativne stranke. Kenija je dala američkog predsjednika, a sada evo i britanskog premijera. 42-godišnjak rođen u Southamptonu, kenijsko-indijskog porijekla. Multimilijunaš, bivši bankar Goldman Sachsa, big boss velikog hedge fonda, žestoki Brexitovac, a donedavno i žestoki Johnsonovac. It is the greatest privilege of my life to be able to serve the party I love. Najveći privilegij mog života je biti u poziciji služiti stranci koju volim i vraćati dug zemlji kojoj tako mnogo dugujem. Velika Britanija velika je zemlja, ali nema dvojbe da se suočavamo s dubokim ekonomskim izazovom. Sada trebamo stabilnost i jedinstvo. Moj najveći prioritet biće ujediniti našu stranku i našu zemlju, jer to je jedini način na koji možemo nadvladati izazove s kojima se suočavamo, te graditi bolju i perspektivniju budućnost za našu djecu i naše unuke. Čini se, ipak je prošlo premalo vremena od kako je Bojo prisiljen nastupiti zbog niza skandala, a da bi se već sad mogao triumfalno vratiti. No može li Sunak odvesti stranku u pobjedu na parlamentarnim izborima? Mnogi i dalje više šanse daju Johnsonu. Mislim da mu je vijek ograničen. Vjerojatno neće prebrzo sazivati izbore, jer Purani ne glasaju za Božić. Bio je to cirkus, nažalost. Što reći, nije baš prosvjetljujuće. Da je ovo Rusija, prozivali bismo Putina zbog namještenih izbora. Pomalo tužna situacija, stvarno, zar ne? Nadam se da će izbori brzo. To bi vjerojatno bilo najbolje. Pitanje je, zašto se onda Johnson opet povlači? Možda zato što ga još uvijek čekaju neugodna situacija.
svjedočenja, a konzervativna stranka ne treba nova neugodna iznenađenja. Je li onda Sunakov zadatak prebroliti razdoblje do sljedećih izbora na kojima bi se ponovno ukazao Johnson? Ne vjerujem. Mislim da je srušio previše mostova. Radije vjerujem nekom s više kompetencija. Draže mi je da je Riši na dužnosti. Možda Sunak dobije priliku pokazati da je sposoban i za mnogo više. Možda je sve projicirano za povratak Bojoa jednom kad ili ako se očisti optužbi ili one budu zaboravljene. A možda su konzervativci samo našli najlogičnije objašnjenje da ga se riješe. Definitivno nisam tužan što nećemo dobiti Borisa. Mislim da je sve to na koncu bilo svinski, kao i s Liz Truss. Mislim da je užasavajuće kako smo samo okrenuli stranicu i nastavili u istom smjeru. Mislim da Rishi djeluje sabraniji, ali isto tako da će se gotovo odmah suočiti s velikim, velikim problemima. Dobio je velik posao, ali tek ćemo vidjeti što ga čeka. Mislim da je bilo kaotično kad je Johnson bio na dužnosti. Ne želim ga opet vidjeti. Muka mi je bilo gledati vijesti i svake večeri nešto iskoči, tako da sada trebamo nešto stabilnosti. Bolje nego Boris. No protivnici ne bi trebali prerano slaviti. Kad je odlazio, Bojoove zadnje riječi bile su: Hasta la vista, baby. Thank you. Doviđenja, baby. Za sada, kako je naglasio. Zazvučao je kao Schwarzenegger u Terminatoru 2. Danas sve doista zvuči kao I'll be back iz onog originalnog Terminatora. A nastavci i u političkom serijalu zasigurno slijede. Ivan Hrstić, N1. Skupina žrtava seksualnog zlostavljanja kaže da Katolička crkva presporo reagira na izvješće u kojem se razotkrivaju napadi francuskih svećenika na više od 200.000 djece i traži od predsjednika Emanuela Macrona da to pitanje iznese izravno papi Franji s kojim se sastao. Sastanak u Vatikanu odvijao se godinu dana nakon objave izvješća na 2500 stranica neovisnog povjerenstva za seksualno zlostavljanje koje opisuje kako je crkva više puta ušutkala žrtve i propustila disciplinirati uključeno svećenstvo. U oči Macronovog posjeta Vatikanu predsjednikov ured priopćuje da se o toj temi već razgovaralo s papom u prošlosti te da je malo vjerojatno da će to biti sada pokrenuto. U sklopu informatizacije zdravstva elektronički karton, e-karton, uveden je do sada u 25 hrvatskih bolnica. Riječ je o tehnološkom rješenju koje objedinjava podatke za svakog pacijenta. Od detalja liječničkih pregleda preko nalaza uputnica, otpusnih pisama do izdanih recepata. Novi alat podrazumijeva komunikaciju između bolnica, otpusno pismo i specijalistički nalazi mogu putem e-kartona dijeliti između svih zdravstvenih dionika. Sve to trebalo bi olakšati administraciju, smanjiti gužve u čekaonicama, a pacijentima osigurati viši standard. Vinogradska je bila pilot projekt bolnica, prije par tjedana je uvedena u Vinogradsku da možemo koristiti karton. Vrlo jednostavno se ulazi iz našeg bolničkog informatičkog sustava, klikom na e-karton, sve što obiteljski liječnik upisuje u njegov karton, mi možemo vidjeti u e-kartonu, to su njegovi osobni podaci, vidimo lijekove koji su uzeti u zadnjih 30 dana, također vidimo kronične bolesti. Tu možemo u pregledu vidjeti sve ostale podatke, nama najbitnije. Osim lijekova, osim podataka vidimo i lijekove, što je jedan najbitnijih podataka, da vidimo koju terapiju bolesnik uzima i da li ima neku alergiju na neki lijek. Vidimo njegov cjepni status i sve slučajeve kad je bolesnik bio kod svog obiteljskog liječnika ili negdje drugo u bolnici sa ostalim nalazima iste bolnice. Sutra će na sjevernom Jadranu i u kopnenim krajevima mjestimice biti kiše. Više detalja o vremenskoj prognozi Kristijana Božarova. Dobar večer, poštovani gledatelji. Već smo otprilike na sredini klimatološke jeseni, a jedino jesensko od obilježja koje vani vidimo za sada je uglavnom otpalo lišće. Temperature i vrijeme su iznimno topli i suhi za ovo doba godine. I danas je bilo slično. Satelitska slika pokazuje da smo na prednjoj strani oblačnog sustava, s kojim je onda nama dolazi topao i vlažan zrak sa jugozapada europskog kontinenta. On je imao i nešto na oblake, ali uglavnom je samo na riječkom području palo malo slabe kiše. Temperature su bile vrlo visoke za doba godine. Čini se da će i noć pred nama donijeti kombinaciju oblaka i vedrine, a malo kiše može biti uglavnom na dijelu sjevernog Jadrana i u Gorskom kotaru.
Prema jutru dolazi do promjene vremena sa frontom koja će se proširiti postupno na središnju i sjeverozapadnu Hrvatsku, a sredinom dana i u poslijepodnevnim satima dio te kiše i pljuskova može zahvatiti i Slavoniju, ali u značajno manjoj mjeri. Dakle, očekujemo nešto kiše i pljuskova sredinom dana, ali uglavnom sjeverni Jadran i kontinent, dok će na jugu zemlje i sa ovom promjenom ostati sasvim suho. Sušna Dalmacija ni sa ovom frontom neće dobiti toliko željenu kišu. Temperature zraka ostaju, pogotovo noću, iznad prosječno visoke na kontinentu, većinom između 12 i 16 stupnjeva uz još uvijek lagani jugozapadni vjetar. Duž obale i na otocima puhaće slabo do umjereno jugo, a brojke će i tijekom noći biti samo malo ispod 20 Celzijevih stupnjeva. Danju na kontinentu ipak nešto malo svježije, zbog onih lokalnih pljuskova, na zapadu 17-18 stupnjeva, u Slavoniji vjerojatno do 20 ili 21, uz lagano okretanje vjetra na sjeverni smjer, ali to će biti većinom slab vjetar. Duž obale na otocima će temperature i sutra rasti i do 25 stupnjeva, osobito u najsunčanijoj Dalmaciji. Sljedećih nekoliko dana na kontinentu ponovo stabilizacija, pa nakon ove kraće kišne epizode utorak, od srijede nadalje ponovno suhi, mirni dani, ali sa povećanom vjerojatnošću za pojavu jutarnje magle koja se može i duže zadržavati, tako da je pitanje koliko će u pojedinim danima biti sunca, osobito u nizinskim područjima. Ta magla voli nizine i riječne doline, zato će temperature imati polagani trend snižavanja, ali sve je to i dalje iznad prosječno toplo. Na Jadranu se magla uglavnom ne očekuje, sunca će biti u izobilju, osim ove kraće kiše u utorak na sjevernom dijelu. Nakon toga od sredine tjedna pa nadalje sve do kraja ovoga mjeseca, suho, pretežno sunčano i toplo, bez značajnijega vjetra, a temperature ostaju visoke. I temperatura mora, koja je između 20 i 21 stupanj, još uvijek će omogućiti nastavak sezone kupanja. Dakle, ponovimo za kraj, kraća promjena vremena zahvatit će ove noći i sutra dio kontinenta i sjevernog Jadrana, Dalmacija ostaje suha i djelomično sunčana, a od srijede sve do kraja mjeseca suho i mirno jesensko vrijeme. Toliko, u nastavku večeri uživajte uz naš program. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Želim vam ugodan nastavak večeri uz naš Newsnight u kojem gostuje šahovska legenda Garij Kasparov, ruski disident i žestoki kritičar ruskog predsjednika Vladimira Putina, danas u 20 sati. Ostanite svakako uz program N1 televizije. Mi smo zajedno ponovno sutra ujutro. Do sutra. Doviđenja.